Jedan od sadržajima najbogatijih izložbenih prostora je onaj HT Aeroneta. Osim stalnog gaming prostora, mobilnih uređaja i ostalih prezentacija, danas je službeno predstavljeno pokroviteljstvo dugogodišnjeg kulturnog događaja Mostarskog proljeća. Za otvorenje Dana Mostarskog proljeća koje je 25. sada travnja i generalni sponzor je HT Aeronet. Naravno, pod njihovim pokroviteljstvom je i jedna predstava iz Narodnog pozorišta Bosanske Krajine iz Banje Luke i predstavljanje knjiga naših mladih autora. I ne samo to, HT Aeronet je uvijek uz nas i cijelo vrijeme i evo mi im se ovom prilikom zahvaljujemo. 25. sajam, a već idući tjedan 26. matica, stvarno jako vrijedni jubileji, a Aeronet je tu kao partner jedne i druge manifestacije, dugogodišnji partner. Ta ljubav traje, gospodarstva i kulture, evo dugi niz godina i nastavit će se sigurno u godinama koje slijede na način da tu suradnju još i dodatno unaprijedimo. Zatim je visokoj političkoj i gospodarskoj delegaciji predstavljena suradnja s tvrtkom Ericsson Nikola Tesla s naglaskom na interaktivne i široj zajednici korisne mape te ostale novitete. Ideja je u stvari da koristimo informacijsku tehnologiju kojom bi mogli pratiti kako industrija, gradovi, kako je njihov potencijalni negativni utjecaj na okoliš prije svega. I sad tu je niz različitih primjera o kojima bi mogli pričati. Ono što smo danas fokusirani je održivi turizam. Turizam je jedan od industrija koji snažno ovisi o okolišu. Znači ako imamo onečišćeni okoliš, vjerojatno će nam dobar dio turizma propast, ali isto tako i ima veliki utjecaj na okoliš. I to je u biti prostor gdje mi ulazimo sa svojom tehnologijom zajedno sa našim partnerom Aeronetom, koji onda u biti gradovima na tržištu nudi digitalnu uslugu kreiranja, a recimo to tako jednostavno, registra jedne mape turističkih atrakcija. E sad, kad to tako kažem, zvuči prvo onako malo čudno kako to veze ima s održivim razvojem turizma, pa ima dosta u biti. Jer ono što vidimo često u destinacijama je da su posjetitelji fokusirani na najpoznatije atrakcije. Ovim načinom u stvari dajemo turističkoj zajednici mogućnost da i neke druge atrakcije koje možda nisu toliko poznate stavi na mapu. Valja naglasiti kako je u tijeku kampanja Glavu gore, stop korištenju mobitela u prometu, u kojoj sudjeluje i Aeronet, a podržava ga i resorno Federalno ministarstvo prometa i komunikacija. Na tragu svih ovih aktivnosti štand Aeroneta je posjetila i Adriana Katić, ministrica spomenutog ministarstva, kako bi se dao naglasak na važnosti sigurnosti na našim cestama te modernizaciji istih uz uvijek dostupne i pravovremene informacije.